obrani Hrvatske od srpske agresije, ali i na žrtvu koju su Vukovarci i stanovnici Hrvatskog Podunavlja, kao i svi koji su u Vukovar došli u pomoć iz drugih područja Hrvatske, donijeli za slobodu Hrvatske. Podsjetiti na hrabrostu žrtvu zbog kojeg su branitelji Vukovara zasluženo zaslužili mjesto posebno mjesto u Hrvatskoj povijesti. A Vukovar dobio status epiteta grada heroja. S osjećajem pijeteta prema Vukovaru i porukom da se ne zaboravi, pogledajmo film Vukovar 1900. Ima jedan grad, od uvijek mi drag, ima jedan hrast slavonski. Ima jedan grad svakom srcu drag, ima jedan div hrvatski. Vukovar, Vukovar, stoji dok protiv ću vode dunavske. Vukovar, Vukovar, gori na braniku svoje Hrvatske.